Najuzbudljiviji su silasci iz autobusa, jer ne znam što bi sljedeće napravila. Da zapalim cigaretu pa krenem dalje. Ili da pobjegnem što dalje od onih koji me traže po cigareti. Ipak uvijek prvo zapalim, pa izdahnem put. Neće mi više trebati. Ovdje ću disati i slati drugima poruke kako da dišu. No nekoliko dana kasnije lovi me kroničan kašalj. Ni doktori ne znaju što mi je. Misle, nije alergija, ona bi već prošla. Ako je hladnoća, kažu, nema spasa. Lijek je u moru koje je i Tita jednom na Brijunima izliječilo. Dok ne prestane, svaki dim predstavlja mi toliki užitak, da ni ne pomišljam više na rumunjski, jezik poezije, modernoga lunaparka za okorjele novoskitnice.